Ovo je Hrvatska. Ovo je prva izborna jedinica, druga izborna jedinica, treća izborna jedinica, četvrta, peta, šesta, sedma, osma, deveta i 10. izborna jedinica. Službeno se označavaju rimskim brojevima, jer pravnici vole rimske brojeve, osim kad vam pišu račun. Svaka od ovih 10 izbornih jedinica ima drukčiji glasački listić sa svojim izbornim listama. S tih lista će birači iz svake od tih 10 izbornih jedinica odabrati po 14 zastupnika. Postoje još 2 izborne jedinice koje nisu ucrtane na karti. Jedna od tih jedinica je za Hrvate koji imaju prebivalište izvan Hrvatske. Oni će odabrati 3 zastupnika. 12. izborna jedinica je za pripadnike nacionalnih manjina u Hrvatskoj. Oni biraju 8 zastupnika. I to je sveukupno 151 zastupnik. Sabor mora imati između 100 i 160 zastupnika. Ovih 10 izbornih jedinica je određeno tako da svaka od njih ima otprilike jednak broj birača, unutar 5% razlike. 11. i 12. izborna jedinica su takak jesu, sva dijaspora i sve nacionalne manjine. Ovakvom podjelom na izborne jedinice, gdje svaka izborna jedinica ima otprilike jednak broj birača, se je pokušalo postići da svi građani Republike Hrvatske budu razmjerno ili proporcionalno predstavljeni u Saboru. A kao što znamo iz videa o izborima, to je načelo na kojem se bazira naš izborni sustav. E sad, ne slažu se svi da je ovo najbolje rješenje. Recimo, možda ste već uočili da se prva izborna jedinica ne poklapa niti sa Zagrebačkom županijom, niti s gradom Zagrebom. To znači da su Zagreb i Zagrebačka županija podijeljeni na više izbornih jedinica, a cijela Lika i Sjeverna Dalmacija čine jednu izbornu jedinicu. Dakle, ako živiš u Zagrebu, ti i tvoj prijatelj s kojim si išao u školu možda glasate u različitim izbornim jedinicama, birate između različitih ljudi, a netko tko živi u Senju i netko tko živi u Sinju glasa u istoj izbornoj jedinici.